Što hoćeš da ti učinim? Da progledam, gospodine. Da progledam, gospodine. Emisija o čvrstoj vjeri umjesto ateizma, nadi umjesto besmisla života, hrabrosti umjesto straha, ljubavi umjesto ideologija, slobode umjesto ovisnosti, sebedarja umjesto sebičnosti. Dakle, kako se vratiti na pravi put? Uređuje i vodi Krešimir Stjepan Pećar. Poštovani i dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, dobra vam večer, ova listopadska, u mjesecu koji je nekako i prvi jesenski mjesec i u mjesecu koji je Marijin mjesec. Mjesec Majke Marije, Majke naše, Majke Crkve. Toplo vas i srdačno pozdravljamo u 15. emisiji obraćeničkog karaktera Da progledam, gospodine. Tema večerašnje emisije će biti sve što je lijepo, lijepo je po Duhu Svetom. Evo, ne znam koliko prolazite svijetom gledajući i čineći dobro, na što nas poziva naš gospodin, ali u svakom slučaju, ako se okrenete oko sebe, pogledate i bilo lijep sunčan dan kojeg gospodin stvori za nas, ili rosnu blagotvornu kišu koju stvori za nas i za naša polja, ili cvijeće u cvjetnjaku, travu na travnjaku, drvo u šumi, sve su to prekrasni, prekrasni motivi jednog većeg stvaranja, jedne veće svrhovitosti ovog našeg života. I moramo priznati, gledajući tako te ljepote koje su svugdje oko nas, da doista stvoritelj mora postojati i da su sve ove ljepote oko nas zapravo njegovo pismo. Pismo ljepote, pismo ljubavi, pismo istine, dobrote kojim nas stvoritelj daruje. Večerašnja emisija je malo posebnija od dosadašnjih. U njoj ćemo ugostiti vrsnu glazbenicu Tamaru Perci i tijekom ove emisije ćemo puštati njezine autorske pjesme. Tamara je večeras ovdje s nama da nam kaže kako je bio njen put obraćenja, da nam malo posvijesti i posvijetli, da možda neka zrnca te bisere, te mudrosti i njezinog iskustva primijenimo i u našem životu, kako bi nam možda bilo malo lakše i kako bismo ranije uhvatili, prepoznali Božje pismo, Božje svjetlo, Božju ljubav u nama. Tamara, dobra ti večer, izvoli. Hvaljen Isus i Marija i pozdrav svim slušateljima Radio Marije Bosne i Hercegovine. Evo, hvala ti Krešo na pozivu u emisiju. Iako sam već u nekoliko emisija, ne toliko puno, imala prilike pričati malo o svom životu, zapravo više o glazbi koju radim, a onda je to bilo prožito, jel, svjedočasvom, jer glazba je velik dio mog života i ono što se u mom životu događa i zapravo pokreće to moje stvaralaštvo, tu glazbu. Ali evo, na ovaj način, možda prvi puta,
Evo, nemojte zamjeriti ako negdje malo zamucnem, zastanem, zaboravim nešto reći, ali dobro, to nije ni loše zaboraviti onda u nekoj drugoj emisiji ili na nekom drugom mjestu mogu reći nešto novo. Evo, kako je počeo i kako traje moj put s gospodinom, Krešo i ja smo se evo nedavno upoznali na jednom kampu na Pašmanu i onda smo malo razgovarali upoznavajući se o našem putu, našim obraćenjima i onda sam ja spomenula kako zapravo možda malo čujem svjedočanstava onih koji su cijeli život nekako tu blizu gospodina i odgajani su u vjeri i njeguju te kršćanske vrijednosti, ali zapravo u nekom trenu se udalje ili u nekom trenu ne vide smisao ili ali sad zapravo mislim na sebe, zarobe neke stvari iz ovoga svijeta i onda zapravo ti nekako i dalje nastavljaš tu kolotečinu, ideš na misu, ideš u zbor, čak i neke aktivnosti, ali srce je zapravo razdijeljeno. Kako sam ja zapravo odgajana u vjeri, u svojoj obitelji, tata je to najviše poticao i ko mala sam pjevala u crkvenom zboru. Kasnije sam se pridružila i zboru mladih krajem osnovne škole, početkom srednje i zapravo cijelu srednju školu. Sam ja uz starije mlade učila i svirat u crkvi, iako sam zapravo završila glazbenu školu tada sad i akademiju i profesorica sam gitare, tada sam još u svemu tome bila nova i učila sam uz one starije i iskusnije, što mi je puno pomoglo, sam kasnije i nakon fakulteta vodila zbor. Međutim, kako se razvodnio taj moj vjerski život, tako što sam otišla na fakultet i studirala sam u Lovranu na glazbenoj akademiji, iako je i tamo svaki čovjek dođe, ima nekih mogućnosti i duhovno raditi na sebi i tako evo, Opatiji su i Isusovci i moj tata je bio u kontaktu s nekim od njih i tako, međutim mene je ta jedna pod navodnike umjetnička atmosfera ponijela gdje oko mene nije bilo toliko, nisam bila okružena koliko s ljudima koji su barem praktički njegovali vjeru. Tako sam ja nekako se zadržala na tim nedjeljnim svetim misama i na povremenoj ispovjedi. I povremeno sam odlazila na planinarske križne puteve koji su me zapravo nekako držali na tom pravcu. Međutim, nekako u jednom trenu moje srce je bilo tu i nije bilo tu. Kad sam se vratila s fakulteta, zapravo da se vratim, nekako kroz djetinjstvo i kroz srednju školu se zapravo, ja mislim, utkalo i usadilo u moje srce ono što je poslije zapravo rezultiralo plodovima, jer ne može se tek tako ono što Bog, onaj zahvat koji gospodin učini na srcu, ne može tek toliko nestati. Mi to uvijek negdje osjetimo poticaj, sad je pitanje da li ga zanemarujemo ili ga ne zanemarujemo. Naime, ja sam zapravo kroz tu srednju školu puno odlazila na susrete mladih, imali smo kapelana Roberta Mokrog, evo, tata ga često spominje da me on držao na pravom putu, pozdravljam ga ako sluša. I tako da se je zapravo moji izlasci u grad kad su mladi išli van su se sastojali toga da idem u crkvu na vjeronauk i da zapravo s tom ekipom koja je meni imponirala su bili i stariji od mene, s njima izlazim van, tako da je sve bilo nekako u tom vjerskom okruženju. Moja susjeda me vodila na seminare Tomislava Ivančića i tako to je baš bilo jedno plodonosno razdoblje, ali evo ako čovjek ne potpiruje vatru i ne doljeva ulja, kako bi se reklo, onda ta vatra malo gasne i to se meni dogodilo na fakultetu. A ja sam se fokusirala više na gitaru i na to vježbanje gitare i da budem uspješna u tome i da završim taj faks. I tako. I onda zapravo kad sam se ja vratila nakon faksa u svoje rodne Križevce,
Jedna moja prijateljica s kojom sam se isto družila više kroz srednju školu i kroz osnovnu školu, ona se vratila sa svog faksa, ja sa svog, ona je studirala u Osijeku, ja u Lovranu, kako sam već spomenula. Ona je mene pitala, čuje li bi ti išla s nama u Međugorje s mojom zajednicom, sa zajednicom Totus Tus. Jer kad smo se vratile s faksa, počele smo se više družiti, ja sam počela voditi zbor mladih u Novoj Župi. Ali dalje moje srce je bilo onako podijeljeno, ja sam eto, vodila zbor u crkvi, išla na misu, a živjela sam s druge strane i jedan svjetovni život, vodila sam svjetovni život, ajmo reći od izlazaka do alkohola, do tračanja, ali tada je to bio nekakav normalan način života i život u grijehu i tako dalje. Da ne idem sad u neke tu dubine, ali naravno ja sam tu osjećala jednu veliku podijeljenost i razdijeljenost. I kad je ona to rekla i pozvala me u Međugorje, ja sam rekla može idem. Bila sam nekoliko godina prije na Mladi festu, meni se to jako svidjelo i to ozračje Međugorje i tako. I rekla sam idem. Iako zapravo do tada nisam imala nekakav, ajmo reći, odnos sa Gospom, dubok kao što je to danas. Ja? I kad sam ja došla u to Međugorje, nisam spomenula da osim mog života je u odnosu moje obitelji dosta se rasipao s mojim povratom s faksa, s rastavom mojih roditelja. I tu je i odnos sa mojom majkom malo štekao i sve skupa. Dosta je to bilo teško, taj moj povratak s fakulteta, i stvarno sam se odazvala na tu obnovu, ono može, treba mi nešto. I tada je, ja sam išla bez očekivanja, otvorena srca, i uistinu je na toj duhovnoj obnovi koja je trajala 5 dana, Bog baš onako napravio veliki zahvat na mom srcu kroz ispovjed, gdje me svećenik baš stavio na mjesto, onako strogo, ali u ljubavi. I prvo sam mislila kako svi pričaju o tim ispovjedima u Međugorju, da su im onako divne, onako lijepo se osjećaju. Ja sam se nakon te ispovjedi osjećala dobro, neću nikad više, Bože. Mislim, što je zapravo i treba vjerojatno biti plod ispovjedi. Tako da s odmakom sam vidjela kako je to sve bilo dobro za mene, jer meni je trebao neko ko će mene prodrmat, ko će mene upozorit da je stvarno ono kako živim i što živim, da je to ne vodi spasenju. I tu sam ja odlučila onako momentalno promijeniti svoj život, do života u čistoći, pa i neke druge stvari koje sam spomenula, baš onako radikalno promijeniti. I do toga da je zapravo sam i kroz tu zajednicu, koja je Marijanska zajednica, nekako upoznala Gospu, koja je zapravo evo izmolila da taj i moj odnos s majkom opet bude onakav kakav je oduvijek trebao biti. I to je baš Gospa posredovala, i to je ono što sam doživjela, ne te godine u Međugorju, nego tek iduće. Jer nakon povratka s te duhovne obnove još intenzivno trajala i molitva za taj odnos i za druge stvari. Znači, Bog je ono kao što većina ljudi priča kad se obrati. Mislim, ja uvijek kažem kad sam se krenula obraćati, jer to traje i traje će do smrti. Bog je tamo započeo jedan zahvat. A obično kad to počne, onda ili čovjek doživi odmah nekakve napasti, pa se vrati na staro, ili prvo doživi onako med i mlijeko, da mu sve funkcionira, da su leptirići u njemu, da su leptirići oko njega, sve vidi ružičastim očima, i onda doživi nakon toga, kad ti leptirići nestanu, možda jedan pad, razočaranje, i tu je teško, teško ostati dosljedan i držati se za milosti koje si primio. I to se meni dogodilo. Budim se
novi je dan, tako umoran. Nemam snage ustati, svijet ugledati. Ipak uj nad sebi otvaram oči. Nešto gura me i tjera me da borim se. Baš uj nad tebi ustajem, zadnji atom snage koristim da prepoznam sve boje koje skrivaju se iza sivila. I baš uj nad tebi borim se, crne misli svoje odbacujem da preplavi ih milost božanska što mi srce otvara. Uj nad tebi svijete, prkosim tvom nemiru, tvojoj žurbi i razdoru, tvojim smiješnim obzirima, tvojim tužnim pjesmama. Baš uj nad tebi zahvaljuje za sve dobro što mi daruje. Baš uj nad tebi prekrižit ću sve ljudske obzire i predrasude. I baš uj nad tebi prihvaćam sve, i dobro i loše što mi daruješ. Baš uj nad tebi svijete, baš uj nad tebi svijete. Baš u inat. Baš u inat. Baš u inat. U inat. Naime, znači nakon to, te prve obnove di sam ja jasno crno na bijelo vidjela stvari koje onako radikalno treba ili maknuti iz života ili mijenjati, to je čak i nekako s mojim povratkom nazad kući krenulo i sve je funkcioniralo dok su bili ti leptirići u mojem trbuhu, iako sam i doživljavala i napade sa strane od bliskih ljudi. Na početku me to nije smetalo, međutim s vremenom me je počelo smetati i mislila sam si, kako Bože, ja se sad želim promijeniti srce, sad sam se vratila u taj svoj zbor, u tu svoju zajednicu, u te svoje križevce. I ja sad želim mijenjati stvari na dobro, a stvari se raspadaju. I bilo mi je jako teško to prihvatiti, da jednostavno neki ljudi to ne mogu prihvatiti. Možda sam ja i pre naglo htjela te neke promjene, ono kad si u žaru, ja vidim sad neki ljudi kad se obrate, onda onako u žaru žele sve promijeniti, a to je ljudima oko nas zapravo šok i treba zapravo prvo se primiriti prvo vrijeme i onda kad se emocije slegnu, onda ići mijenja stvari. I ja to nisam tako i ja sam možda naglo htjela neke stvari i promijeniti. I u tim našim odnosima, u zajedništvu, u zboru i što se tiče molitve. I tu je došao jedan otpor i onda sam onako baš
se pitao, pa kako Bože, ja želim dobro, stvari se raspadaju. Mislim, kak je to moguće uopće? Niko mi nije rekao da to tak ide. I zato ja se to govorim, zato što mislim da je to bitno reći. Kad se odlučimo krenutim putem, da će putem neće biti lako, ali to ne znači da trebamo posustati. I tako sam ja u jednom trenutku sam rekao, dobro Bože, ako ti želiš da se sve raspadne, to nije više u mojoj ingerenciji, to nije u mojim rukama, to je samo u tvojim rukama. E tada, u tom trenutku je Bog počeo obnavljati. Obnavljati naše zajedništvo, koje je postalo još jače, još čvršće, kvalitetnije, i stvarno su tu došli blagoslovi. Ja? I više puta sam ono kroz život doživjela kad je baš nešto teško, a znaš da trebaš sad biti tu i u toj situaciji, ali teško je podnijeti i osude, pa je nekad i prešutiti za neko veće dobro, ali Bog to stvarno blagoslovi. Evo. A posebno recimo kad spominjem i zbor, i zajednicu, i crkvu, kroz poslušnosti svećeniku, župniku kod kojeg djelujemo, dakako reći osobno stvari za koje smatraš da nisu dobre, da bi trebalo popraviti, ali na kraju krajeva Bog tu radi i Bog po toj poslušnosti radi, i tu je isto zapravo napravio jedno još čvrše i veće zajedništvo i između nas i župnika i tako dalje. Tako da su tu stvarno došli blagoslovi, iako trebalo ih je čekati. Isto tako i u tom obiteljskom segmentu isto su zapravo, čim sam se po mom povratku iz Međugorja, su došle nekakve napasti. To su sad neke osobne stvari o kojima ja ne mogu pričati više radi drugih, ne radi sebe. I isto je došlo pitanje, pa kako sad, Bože, ja sam sad za to toliko molila, tako sam dobila da će to sve biti u redu, i sad je još 10 puta gore. Zapravo nije 10 puta gore, nego ja mislim da evo onaj crni želi kroz neke okolnosti i kroz ljude nas isprovocirati da reagiramo po starom, da se vratimo na staro. I teška je ta borba, tu je teško, teško ostati na putu i ostati usran. Međutim, Gospodin je tu blagoslovio i taj odnos u obitelji i sa mamom, kako sam je rekla, evo i preko naše gospe. Ona je zapravo jedan ono kraći put, shortcut, bih rekla, kada ono nešto želimo zamoliti Gospodina i onda ne znamo kako bi, ili smo nestrpljivi, onda zamolimo njegovu majku i onda to sve bude nekako brže i lakše i plodonosnije. Tako da mogu stvarno nakon tog puta obraćenja koje je krenuo posvjedočiti puno milosti, ali i puno križeva i puno, puno napasti, ali opet na kraju da zatvorimo krug i puno milosti. To se dogodilo prije nekakvih, ne znam točno reći, možda 13 do 15 godina. Međutim, i kad se to sve dogodilo, o čemu sam pričala, i dalje, mi ne mijenjamo baš tako lako svoj karakter, svoj temperament. Kažu zapravo da temperament i ne možemo mijenjati, možemo mijenjati karakter. To su to dvije različite stvari, ali povezane. I zapravo, i nakon toga svega, uvijek je ta opasnost da se čovjek vrati nekakvim starim korijenima, starim navikama. Barem je kod mene to tako bilo. I ja sam se s nekim stvarima jako, jako, jako dugo borila. I danas se borim, ali danas je nekako lakše. I nakon tog svega što sam prošla, sam se godinama nakon pitala, recimo nakon 5-6 godina, pa dobro Bože, kad će ovo prestati, kad će prestati ova iskušenja, kako da se ja nosim s njima, kako ja mogu po 150 put past u toj istoj stvari, u taj isti grijeh. Ne? I onda tu zapravo dolazi to malodušje, optuživanje sebe. Znači, naučila sam nekako kroz ove godine da treba se čuvati tog malodušja, bacanja krivnje na sebe, a s druge strane kontra tome da relativiziramo
grijeh, jel? Da si kažemo, Bog je dobar, on se sve prašta i onda ja ću zgriješiti pa ću se sutra ispovjediti, tak dalje. Ta jedna sredina je jako teška i treba čovjek osjetiti to istinsko pokajanje, ali prizna si da Bog stvarno liječi i da daje novi život po sakramentu ispovjedi svaki put iznova. Pa bila ta ispovjedi svaki drugi dan. Tako da ispovjedi stvarno lijek, ispovjedi i svakodnevna sveta misa, to je ono što je mene zapravo držalo, što me dan danas drži na putu. A s druge strane, kako kaže Sveti Pavao, to me uvijek utješi u poslanici Korinčanima, da mi je sotonin trn u tijelu da se ne ozoholim, onda ja nekako te svoje slabosti gledam isto, ok Bože, ti si sad dozvolio da ih ja i dalje imam i da ih iskusim, da vidim da ja bez tebe ne mogu. Znači da ja bez tebe to ne mogu nadići nikako svojim snagama. I da te trebam u svakom tom trenutku. I da kad padnem znam da si tu i znam da ćeš me podići i znam da ćeš ponovo reći ok, idemo sad ispočetka. I to mi je zapravo kad sam shvatila koliko je to njegovo strpljenje i milosrđe veliko, ono često puta mi dođe da zaplačem. I nekako baš mislim da je potrebno o tome pričati, da i godinama nakon tog zahvata koji Bog napravi u našem životu, treba uvijek biti na oprezu, treba uvijek biti malen i ponizan i priznati si da ono, svakog trena mi možemo pasti i vratiti se na staro, ako se ne držimo evo, za Isusove skute, za Marijine skute i da ne priznamo da sami uistinu ne možemo ništa mijenjati. I sada, evo, prošlo je tih nekih 12, 13, 15 godina, zapravo sam si posvjestila da tek unazad godinu dana ja vidim i čujem stvari koje kad su mi osobe koje su mi htjele dobro pričale prije tih 10 i više godina nisam mogla čuti. I pitala sam se, znam se, evo sad se pitam zašto je to, zašto tada nisam čula te stvari, pa moj život bi skroz izgledao drugačije, ne bi povrijedila neke ljude oko sebe, ne bi povrijedila sebe. Ali očito nije bilo tada vrijeme, zašto ne znam, ali evo, od onda je moje srce otvoreno, barem želi biti otvoreno. Često puta kad ti neko kaže, pa samo trebaš otvoriti srce i to je to, a to je onako, onda ti stvarno dođe da ono, da se makneš od te osobe. Mene to tak znalo iziritirati, jer šta znači samo, to je zapravo sve, otvoriti se srce je sve. Ali mislim da je zapravo bitna ta želja da mi želimo otvoriti srce, iako je ono zatvoreno i kameno i začahureno i puno paučine, često je ta želja dovoljna da Bog tu radi. E sad, taj zahvat neka traje godinu dana, mjesec dana, 5 godina, 10 godina, 20, neka do kraja života većinom. Mislim da tu treba staviti Bogu da procjenjuje koliko to treba trajati. Tako da zapravo kad gledam nekako svoj život unazad, ne bi mijenjao, što se mene tiče, čak i ne bi mijenjala neke stvari jer su me oblikovale da danas budem tot koji jesam i što jesam i danas mogu svjedočiti o tim padovima i o tim dizanjima. Kažem, kada pričam s nekim osobno, onda puno osobnije još i svjedočim, jer neke stvari treba zadržati za taj osobni kontakt i onda to osobe dožive bolje i iskrenije i možda ih više dotakne. Utješi, zagrli, ohrani.
Gospodi, dođi dotakni, dotakni. Dođi Gospodine Isuse, onaj kog ljubiš poluje. Predaje pomaži, iscijeli svaku ranu na duši i tijelu tog ljubljenog djeteta. Kao što si rekao tada, govoriš i sada, da bolest nije na smrt, nego na slavu Božju, da se po njoj proslavi Sin Božji. Hvala ti što se proslavljaš, moj ljubljeni Isuse. Oče, hvala ti što si me uslišao. Duše sveti, hvala ti na tvojoj isceljujućoj prisutnosti. Amen. Naime, ona najveća uloga di ja mislim da Gospodin djeluje kroz mene je kroz glazbu, i glazbom se bavim cijeli život, i na to su me potaknuli roditelji i za to sam im neizmjerno zahvalna. I kao što sam napomenula, ja sam završila zapravo i glazbenu akademiju i magisterij i primarno radim kao profesorica gitare u školi, međutim kako sam od malena po tim zborovima u crkvi, tako sam ja se tu oformila i Bog me tu oblikovao, i ne samo kroz sviranje u crkvi, nego evo i kroz vođenje zbora, što sam spomenula, ne samo jednog, već dva zbora mladih, evo sad i treći. A i onda kroz to pisanje pjesama, kroz kantautorstvo, gdje zapravo to kantautorstvo i te moje pjesme koje ćemo i čuti,
U emisiji su zapravo bile na početku i često puta jedan moj bijeg od ovog života, od križeva, od stvarnosti, utočište i moja utjeha i neka moja intima s Bogom, gdje smo samo Bog i ja. I evo, u procesu je snimanja albuma mojeg prvog samostalnog kantautorskog, jer sam snimila sad oba zbora albume gdje su isto moje pjesme, i tu će biti moja pjesma koja je zapravo, i napisala sam ju u osnovnoj školi, moja prva duhovna pjesma, moj prvi razgovor s Bogom. I ona je svoje godine ove bila negdje začehurana, povremeno izvedena pred nekolicinom ljudi, jer teško je zapravo tu intimu izložiti pred svima, a mi koji pišemo pjesme, koje stvaramo, pogotovo te osobne, nije lako se izložiti. Mi se uvijek izlažemo, jel? Ono što smo mi u svoja četiri zida doživjeli, sad odjednom stavljamo pred sve one koji to žele čuti, i to nije jednostavno, ali evo, osjetila sam da je došlo vrijeme i za to, pa neka se tu Gospodin proslavi, jer i dao nam je talente da bi ih mi darovali drugima i dijelili s drugima. I taj moj glazbeni put je možda jedno i drugo svjedočanstvo, jedna druga priča prožeta i sa svim ovim, ali taj talent je trebalo dugo da se i otkopa, i kad se bavite glazbom, onda zapravo ste uvijek izloženi, uvijek se bavite pred ljudima, nešto izvodite pred drugima, ne stvarate samo za sebe. I ja sam tu imala dugo kao dijete osjećaj da ja ne mogu nešto dovoljno dobro, da neću dovoljno dobro odsvirati, da neću dovoljno dobro otpjevati. I tu mi je stvarno uistinu najviše pomogla vjera i naravno dobri ljudi, nekolicina njih oko mene, koji su stvarno poticali razvoj mog talenta. Ali vjera da ako Gospodin to želi, ako Gospodin smatra da je to dobro, da je to onda stvarno dobro i da tu nema straha. Ali to je jedna borba, pa evo, potičem se one koji osjećaju poticaj da se nečim bave, ili glazbom ili bilo čim, poticaj za stvaranje, ili su imaju negdje zakopane pjesme ili zakopan neki drugi talent, a imaju talent ili ne znaju da ga imaju, dobro je naći osobu koja je stručna i kojoj vjerujete, posavjetovati se s njom i stvarno to staviti u molitve i pomalo otkapati taj talent i stvarati, jer naravno da đavo će se potruditi, da pogotovo ono što nam je Gospodin dao, a dao nam je da proslavljamo njega i da ljubimo njega kroz naše talenta, onda će se ovaj drugi potruditi da to ne izađe vani, da to onako jako duboko zakopamo. A čak i kad otkopamo, će biti velika borba da to stvarno izađe van. I dan danas je, meni je i dan danas borba, nekad je borba kod stvaranja pjesama, evo i kod snimanja se znaju desiti neke stvari koje su onako nevjerojatne, koje se nikad ne dogode, da se doslovce izgube neke trake koje smo snimili, do stvaranja spota gdje se hrpa stvari koje si planirao zjelovi, pa onda imaš plan B, plan C i tako. Što se naravno može spriječiti sa puno molitve i sa natapanjem molitve. I recimo, ja osjetim baš kad možda i nisam toliko u molitvi, posebno kad idem svirat negdje i sviram dosta na duhovnim obnovama, onda su te napasti zapravo iskušenja još jača i onda je to teže izdržati. Ja ovako imam jedan malo čvršći karakter pa uspijem, ali nije lako i to može čovjeka obeshrabriti da ide naprijed. Tako da moje iskustvo je da zapravo uistinu taj osoban odnos s Bogom mora tu biti, ta molitva svakodnevna. I ako se ne mogu pod navodnike natjerati izmolit krunicu, ili ako stvarno dođem do momenta u životu da ne mogu ništa osim svojim osobnim riječima razgovarati s Bogom ko s prijateljem tu na kauču, onda ću učiniti tako. Ali ne smije to nestati. Znači, ako ništa drugo, ta molitva svojim riječima
i ono iskren razgovor s prijateljem, pa makar i svađa, nekad je to i svađa, nekad je predbacivanje, ali taj dijalog i taj kontakt čuvajmo, jer to je ono što će nas nekako držati na toj liniji, na tom putu prema vječnosti, zapravo prema spasenju. I Augusto, naravno, ono što sam spomenula je zapravo ta redovita ispovijed i svakodnevna misa, to je stvarno ono što je ponekad mene jedino držalo, jer to što neko vidi nekoga, ne znam, ja se bavim glazbom i možda sam i u tome malo i eksponiranija i tako, i sad neko sa strane gleda, ali ja kad gledam, prije kad sam gledala, pa sam malo neke ljude koji se bave duhovnom glazbom, pa su poznati, pa im ide i tako dalje, onda dobiješ dojam kako to njima sve ide, jel? Kako sustaje na tom putu. Ali zapravo kad onda uđeš u to, vidiš da je puno, puno tu križeva, puno je kamena spoticanja, ali je bitno ona srž, je bitno da ostane, to sve može nestati. I te moje pjesme, i ta moja glazba, ali ta srž i taj moj Isus koji evo tu kraj mene sjedi i s kojim pričam, evo to je onaj odnos koji trebamo uvijek ražarivati, kako sam i na početku rekla, trebamo stavljati ulje u svjetiljke, ulje u tu vatru, u tog odnosa s Gospodinom, i onda će nas Gospodin uvijek onako držati. Kao da je ono, ima ruke oko nas i pošalje svoje anđele i oni su oko nas raširili krila, i bez obzira na sve što nam se događa, imamo tu zaštitu. Tako da zapravo sam htjela reći da nikom nije idealno i da svi mi koji smo i dugo na tom putu se uvijek možemo naći u situaciji da onako padnemo i da smo nigdje i da mislimo da smo izgubljeni, ali je, evo, meni je nekako bitno to priznati, da sam mala, da sam jadna, da sam nikakva, da bez Gospodina apsolutno ništa ne mogu i moji talenti ne vrijede ništa. I ono što ja nastojim je da ja budem samo kanal kroz koji on govori, kroz koji on pjeva, i ono, da ga slavim na taj način. I rekla sam, ako i kako drugačije bude, uzmi mi sve što imam, ako ću imati nekakve druge porive u svemu tome. I tako, evo, to je ukratko to. Bez obzira na svjedočanstvo i koje mi svi dajemo, vjerujem, ovim emisijama, imamo, ja za sebe mislim, puno toga zaraditi na sebi, posebno na mom karakteru s kojim nije uvijek lako. Krešo me upoznao, ali ja tu strast nastojim usmjeriti u glazbu, pa evo, Bog, ja mislim, iz naših podnavodnike mana, on to može okrenuti na dobro, usmjeriti na dobro. Tako da, evo, hvala na mogućnosti da ispričam na ovaj način ukratko svoje svjedočanstvo. Evo, neka se Gospodin proslavi, i hvala svima vama na strpljenju i na slušanju. Tišini s tobom ostaje nada, tješi me i grije, znam da nisam sama. Ta tišina s tobom ostavlja traga, moje srce gori i nestaje tama. Put
putovima tvojim koračam svakog dana, u stopama tvojim sigurna sam jaka. Vidim u daljini sunca tvoje zraka, grije i grli srce siromaka. Svu bjedu svoju dajem, ti goriš tišinu, suze moje tope, u suzama se tvojim. Putovima tvojim koračam svakog dana, u stopama tvojim ja sigurna sam jaka. Vidim u daljini sunca tvoje zraka, grije i grli moje srce siromaha. Sve što je lijepo, lijepo je po Duhu Svetom, Duhu stvaranja. Ta božanska ljepota koja je dana u svijet, ljepota ljubavi po kojoj smo rođeni, po kojoj smo čudesno satkani u krilu majčinu, ne može nikoga ostaviti ravnodušnim. Ali gledam često sebe sama, dok užurbano hodam ulicama grada, gledam isto tako i druge ljude, gledam čovjeka, patnika u nama, kako pored ljepota prolazimo zatvorenih očiju srca, očiju otvorenih za sve drugo, za plakate,
za automobile, za markiranu odjeću, za skupe vile, za bogatstva ovoga svijeta. A jedno je potrebno. Biti samo uronjen u onu ljepotu stvaranja za koju smo došli na ovu zemlju. Uroniti u ljubav, uroniti u sebe darje. Maknuti se od naših svakodnevnih briga, ostaviti ih sa strane, jer one nam neće ništa pomoći u posljednjem trenutku našega života. Siguran sam da ćemo mnogi od nas biti žalosni tada i kajati se što u životu nismo više ljubili, nego smo više tragali i više tražili materijalnu stvarnost. Da, računi se moraju platiti. Da, mora se svaki dan kupiti novi kruh, novo mlijeko. Da, mora se dati djeci. Mora se završiti škola i fakultet. Mora se oženiti i udati. I na kraju, što od svega toga ostaje? Gospodin kaže, samo onaj koji na čvrstom gradi, pametno gradi, ne može se graditi na pjeskovitom tlu gdje navale bujice i učas se sruši građevinu. Razmisli o građevini svoga života. Razmisli na čemu je utemeljena, na čemu stoji. Pa kad razmisliš, oslušni svoje srce i provjeri da li je ta tvoja misao do koje si došao usklađena s ljepotom stvaranja i razlogom postojanja. Zašto si ti na ovoj zemlji? Zašto dišeš? Zašto ti srce kuca? Zašto hodaš? Zašto imaš ruke? Da čovjeka odguraš od sebe? Ili da ga zagrliš? Netko te prati kroz noć i dan. Netko ti daje odmor i rad. Netko ti daje srce puno radosti. Netko ti u pamćenju od trenutka začeća, pa kroz neviđeno putovanje pod majčinim srcem, pa rađanje, djetinstvo, mladenaštvo, majčinstvo. Netko je u svim tvojim situacijama, netko je u svim tvojim radostima i žalostima, netko je u tvom svjetlu i tami, netko. Netko te čeka ruku raširenih koji grle i opraštaju. Netko te ljubi kako čovjek zamisliti ne može. Netko ti uvijek vraća izgubljeno dostojanstvo. Netko ti ozdravlja sve tvoje rane. Netko ti daje nadahnuća da bi disala vedrinom za njega, ljude,
i samu sebe. Netko ti daje ljubav koja te prati, štiti, za te moli, podiže, grli, prihvaća. Ljubav koja si dragocjena, prekrasna, potrebna i koja se neopisivo raduje jer postojiš. U bogatstvu života koji vrvi oko mene i pljeni ljepotom, ti si čudesna, vrijedna, dragocjena, potrebna svijetu, Bogu i ljudima, pažljiva, brižna, borbena, nježna. Vjerujem u tebe, vjerujem u tvoje talente. Gledam i čudim se koliko razdaješ ljepote i radosti drugima. Gledam koliko si nadahnuta, iskrena, ljubljena od Boga i ljudi. Ti znaš, ti hoćeš, ti možeš. Mirno, Isus je za tebe. Ti si ljubav, ti si radost, ti si svjetlo. U tebi je toliko života. Otvorimo se. Čutim da si strašno zgrčena u svojoj borbi, osamljena u brizi za svoju obitelj. Ma razumijem tvoje suze, tvoje nemire, tvoju zatvorenost. Ali tvoju dobrotu, tvoju dragost, tvoju velikodušnost, tvoju ljubav. Neka te obuzme vedrina radosti, jer je toliko lijepo što postojiš. Neka te ljubav Isusova mijenja. Zavoli svaku svoju stanicu. Zavoli svoju intimu, svoju neprocjenjivost, svoju neopisivost. Zavoli sebe. Ja isto to trebam. I naš je jedini plan sljedećih dana ići zajedno. Zato tražimo tebe. Tebe zaljubljenu u Boga, ljude i sebe. Tražimo onu koja će se vidjeti u sebe zaljubljenim očima Stvoritelja. Stoga molim te, kreni sa sobom iz početka. Pruži si novu priliku. Zapiši što ti voliš u sebi. Ne ono izvansko što te možda kratkotrajno veseli ili podiže, nego tražimo unutarnje koje te pokreće da mijenjaš ovaj svijet. Znam kad šutiš da bi mi htjela izreći svoju bol i svoju ljubav. Važno je jedino da te Gospodin ljubi iskreno i čisto svim svojim presvetim srcem. Osjećaš li to? I najvažnije je da se ne možeš izbrisati iz njega. Da zauvijek i najdublje živiš u njemu. Da te njegova ljubav i radost krle. Shvati i zapamti. Ne možeš ništa pomisliti, reći, niti učiniti, a da te Isus ne bi i takvu ljubio. Poštovani slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, bila je ovo emisija Da progledam Gospodine. Toplo vas i srdečno pozdravljam.
Urednik i voditelj Krešimir Stjepan Pećar.